Pozdrav, dragi prijatelji svjetla. Danas imamo nešto posebno, nešto što inače ne radim. Osjetio sam to kao jako inspirativno i htio bih podijeliti s vama. Radi se o kanaliziranju izvora kreacije. Poslušajte. Ja sam izvor. Ja sam izdah. Ja sam udah i sve između. Ja sam u svim stvarima i oko svih stvari. Ja sam kreativna sila iza i u izvoru svih stvari. Univerzum je beskonačan, jer se ja uvijek širim, uvijek voljeći, uvijek pokazujući različite aspekte mene samoga u novim kreacijama. Tako da dok ja učim i razvijam se, i aspekti mene mogu učiti i razvijati se. Širenje, ekspanzija je ultimativni cilj uzdizanja i života u cijelosti. Učiti, rasti, iskusiti, postati bliži stvarima zvijezda, postati više utjelovljena ljubav. Ja sam izvor. Ja sam ovdje. Ako me možete čuti ili vidjeti ili ne možete, ja sam tu među vama, hodajući među vama, držeći vaše srce da kuca. Ja sam životna sila svega što jest. Vi imate različite riječi za mene u različitim kulturama, no ni jedna ne može obuhvatiti, istinski pojmiti dubinu onoga što je sve o svemu što sam ja, što smo mi. Vi ste moji fraktali, moja sepstva u mnogim formama, istražujući i šireći se kroz mnoge univerzume, galaksije, kreirajući i šireći, imajući iskustva. Dolazite iz mnogih mjesta usred zvjezdanih gnijezda kako bi se utjelovili u ovom dirljivom trenutku sadašnjosti, u ovom ključnom svetoj pauzi sadašnjosti, na ovom malom plavo-zelenom svijetu kojeg zovete Zemlja. Jer vrijeme je za Zemlju da se povuče i za Gaju, što je njeno pravo ime i forma, da se razvija i raste u Božicu zvijezda koje ona istinski je. Ljudski kvocijent, uzorak DNA koji je bio zloupotrebljen, se ponovno obnavlja. Ovo osjećate sa valovima umora i poboljšanja koja primate dnevno. Osjećate to u svojim kostima da su stvari različite, jer se nalazite na samom rubu velike promjene. Promjene vašeg svijeta, promjene vas samih, promjene kako doživljavate svoj svijet i kako doživljavate sebe. Jer to je jedno
te isto. Dolazi više svjetla i života u ovu stvarnost postojanja koja je bila prigušena. Više svjetla dolazi i ona je sad tu. Ja mijenjam umjetnu strukturu organske matrice svjetla, kristalne kodove ljubavi. Iako vam sve ovo može zvučati čudno i nevjerojatno, to je istina. Ja sam svjetlo, ja sam ljubav. Može biti samo svjetlo i ljubav. Sve ostalo je nedostatak ljubavi i svjetla. Sve ostalo je iluzija istine, iskrivljena i ranjena. Gaja je bila ranjena, ali ona se iscijeljuje. Ja je osobno iscijeljujem kroz moje mnoge ruke i stopala, kroz galaktike, vašu braću i sestre na nebu, kroz anđele koji vas dnevno okružuju i kroz vas, moje aspekte u ljudskoj formi. Danas vam dolazim reći da sam vrlo ponosan na vas. Ovo je bio veliki, veličanstveni timski projekt. Jedan od onih koji će pisati u povijesnim knjigama svih doba. Zapisi najvećih dostignuća će se stalno širiti eksponencijalno kako bi zapisali sve priče, sve nove poglede i iskustva ovog multiperspektivnog, multidimenzionalnog, multirasnog projekta ljubavi, ponovnog stvaranja i ponovnog osvajanja srca galaksije koje je izgubljeno u putevima zla. Muzika sfera uvijek pjeva, uvijek u savršenoj harmoniji i balansu, ali ne toliko u ovom prostoru. Ovo se ispravlja jer ja komponiram novu pjesmu mira u ovom ratom poharanom sektoru koji je tako ranjen. Zapamtite da oni koji su ranjeni imaju najveće rane i zato šaljite im, svojim ranjenima, ljubav. Šaljite im svjetlo i gledajte kako se njihova mržnja topi. Oni mi se neće vratiti. Mnogi od njih na onaj način na koji bi želio, u pomirenju i obnovljeni. No svejedno bit će obnovljeni, jer je moja ljubav uvijek šireća, uvijek milostiva i uvijek kompletna. Moja ljubav je nepresušan izvor vječnih mogućnosti i tako da oni koji odaberu put bez ljubavi će biti reciklirani u moju beskrajnu ljubav za njih i opet će početi u nekoj drugoj formi. Ništa nije izgubljeno. Ništa istinski nije izgubljeno. Sve može biti ponovno stvoreno, prenamijenjeno, ponovno osvojeno u srcu kreacije. Planeti su bili izgubljeni u ovim ratovima, no ipak zvijezde su svakog trena rađaju nove. Univerzumi se šire svakog trenutka. Ja ih volim.
i ja se širim cijelo vrijeme. Ja sam izvor. Vi sad širite svoje razumijevanje svog mjesta u ovoj veličanstvenoj slagalici vječno širećeg univerzuma, dok ovi svjetlosni kodovi poboljšavaju i podižu vas. Vi to osjećate, vi se širite. Stari načini misli koji više ne rezoniraju, niste sigurni što da raznite s njima, zar ne? To je kao da ste odjednom druga osoba, čija odjeća vam više ne odgovara, ili osoba čije su se preference za hranu promijenile. To je novo ja, koje se pokušava uklopiti u staro ja. Nemojte to raditi. Opustite se u tom novom. Znajte da ste drukčiji i nastavit ćete biti ako ste voljni, željni nastaviti ove morfogeničke promjene koje prate uzdizanje. Proces uzdizanja nije jednostavan, no to je pravedan put, istinski put srca sa velikim izazovom kom se mora pristupiti sa nježnom ljubavi i neustrašivom ustrajnosti. Ljubav je ustrajnost. Moja ljubav za vas, za čovječanstvo, moja ljubav za svakog pojedinačno od vas je neustrašiva, je vječna i nikad se neće prekinuti. Ja sam tako u ljubavi s vama. Ja sam tako ponosan na vas. Grlim vas sa svojim rukama ljubavi, sa svojim svjetlosnim kodovima mira. Vaše rane su bile velike na ovom planu. Vaša isceljenja će biti veća. Vaše tuge su bile duboke. Vaše radosti će biti dublje. Držite se. Ja sam uvijek tu za vas. Ja sam samo dah od vas. Jer ja sam unutar vas, a vi ste unutar mene. Mi smo jedno. Možda je ovo majstor Isus mislio kad je rekao: ja i moj otac smo jedno. Mi smo jedno, mi smo moćan tim. Vaš zemaljski plan se čini nestabilan, dok ove energije ga bombardiraju. No, to je samo stari svijet koji se urušava kako bi se novi mogao kreirati. Vi ste kreatori. Želim da više sanjate, više zamišljajte, više se kreativno igrajte. Ovo će pomoći formativnom procesu. Vi ste anđeli u tijelu, ništa manje od toga. Vi ste stvoreni da kreirate, da se igrate, da osjetite energiju moje ljubavi i radosno je dijelite sa drugima. U prošlosti ovo vam je davalo metu na leđima i sad se bojite sjajiti i svijetliti jako koliko možete. No ovo više ne mora tako biti. Ta vremena su gotova. Ove energije su visoke i svijest čovječanstva raste tako brzo da im je potrebno čuti glasove svjetlosnih radnika. Oni trebaju osjetiti ljubav i radost i nadu zajednice svjetlosnih radija. Sad je vrijeme. Ja sam izvor, ja sam nikad
neprestajuća, vječna sila kreacije, ljubavi, obnavljanja. Ja osobno držim Gaju blizu mog srca, a moje ruke su uključene u ovaj masovni projekt. Ništa neće biti osujećeno. Mnogo toga dolazi i sve je pod mojom kontrolom. Završna igra je odlučena. Volim vas beskonačno. Kakvo putovanje, ekspanzije i bola je ovo bilo. Sad će biti ekspanzija radosti i svjetla. Mnogo dobrih stvari koje dolaze. Ja sam izvor. Ja vas držim blizu u ovim vremenima nesigurnosti, neslučajnih promjena. Znajte da se ja ne mijenjam. Ja sam pouzdan, ja sam vječan u svojoj ljubavi za vas, posvećenosti ovom projektu. Ja sam svuda oko vas. Budite u miru, dragi moji. Budite u miru. Tekst poruke na engleskom, ako želite, možete naći u opisu videa. Hvala vam.